O! Aj, ja moje. Pa ja sam tebe tražila. Da li da ostavimo... bol. Ponovimo. Da čekaj sa. Da ponovimo, us... da li... da sam. ponovimo Titanic. Hajde da vidi taje. Evo e mi se dere žena. E U kutu ti ne mogu. Čekaj, stani. Lele, šta je bilo, Ekzona? Aj, ja už ne vidim nje sa tik danas. Nego ništa. Pozdrav Ekzona. Uh, Muva Muva je zonu i sove u sobi. Ja. To sam tjela da kažem. <laughs> Dođe k zona, hoće da te upozna gringa. Na, ne. Nah. <laughs> Vizu bistu nič in rente? Vizu bin ich nicht in rente? Oh, ovo se trebali razumeti, ona ga da, kukaj je jebila tako di kancu caj. Jebe mi je kukaj. familiju u pičku, ja mrtim. Oh, zašto Zašto nije pričala srpski? Kurac Pitao, mogu boliš. dobro da je jebim. Naš mali. Te ti meni reci, bake, iskreno, jesi ti jebo... Ne ništa to ja. Jesi Šta? ti kad jebo išta van svog sela? Što, što to? Čemu te... <laughs> Juj, jesmu to? to radit. A čekaj, jesi... Aj, ajde, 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 ajde ekspozamo malo baketa. Ajde. Ajde, ajde. Ekspozamo. Pa me pisam ja od toga što ti misliš. Hajde probaj, hajde probaj. Ajde ovako, Aj, bake. Ajde te pitao nešto, buraz moj. Ali da bo odgovoriš iskreno. Ajde. To se usro, šta se trese glas, pa nećete pitat za kutije. O teba pitat? Ču za kutije. Ja nemoj me nemoj kutije posjećat, znači, nemoj, sada ja tebe ekspozam ovdje, čuo je, jebem li te. Slušaj, sušaj, sušaj. slušaj, slušaj. Slušaj. Slušaj, Vaki. Jesi li iskreno ikad jebo YouTubercu jednu? Ne. Šta je bolan? Pa daj je, brate, je pa trebao makar jesi. Pa Sad nisi pa šmeker. Veći... A džaba, pa i veći Ovo vam je ljudi, ljudi. ljudi bosanski Justin Bieber. Džahidov Bieber. <laughs> pa veći sam šmeker ispo što sam rekao da nisam, vjerujem. Kao veći šmeker ispo? Da. Jel vi ste u to svi ubijeđeni, vi, jel? Ko? Da si veći šmeker ispošto nisi. Što sam rekao da nisam, da? Jel što si rekao da nisi ili što nisi jebuo? <laughs> a sad ti ne pokušavaš nešto da izvučeš iz mene, jel okay? A sad i kao ti igraš psihološke igre koje zna... Na... Ti... Ama, a šta... A, a... Nije ok, momak. Nije ok, momak. nije okay, Moraš šta da li... kažeš jesi li jebuo ili nisi. Ili nećeš da kažeš da si jebol. Kako je vrijeme tamo kod tebe imalo snijega? Nemoj to, nemoj to meni snijeg ovo, ja živim druže u podnož planine Blauen. To je što... <laughs> Merkel, <laughs> Merkel... <laughs> Merkel muta. Was? Merkel, meine muta. Ja, Merkel, nicht mehr lange deine muta. <laughs> <laughs> Merkel, nicht mehr lange muta. <laughs> njega ipak. <laughs> e, egzona? Ajde ba, pusti ba, djevojka normalna ima i ona momka baš, nemoj da si Ajde, za, zatupljena, si z, z, curuge <laughs> blibu. Pozdravi ženu! Evo, pozdravi ženu. Stvarno, pozdravi e, ženu. E, radili mi u da naplači. No, da bio, ko je bio, bio... Cigara, cigara. Ajde, nemoj za ba, nemam cigara. Pa, nije to problem. Ja, ja e, sad ću namjerno za skrinđo, sa gringom pričam. Dajte! Skrinđo! Evo, pita egzona zona, pošto mi trebamo ovako i pomoć u kući i tako, kaže... Te za Nemoj da budem pomoćnica, ubit će tvoja žena, molim te! A ne moram te mi to je kao pomoćnica, kao, kao. Osmet, pa, šta hoće, ajde da dramimo, šta hoće da me pita ajde. Pa kakav ti drama, bog te, kako, znaš kako bi se ti svađao? Šta hoćeš ti, Juka? Jesi ti, šta ti je? taj tip se Sam normalan, nisam... Ti moraš A dobro. Hajde da te nauči psovat. Hajde da se, na nauči me da psovim, hajde. E, znači, prvo, kad bi ti nekom psovo generalno, i kao? Dobro. Jel bi pa, ti... kad me naljuti nekom. Kad te naljuti. Šta, na koju no. bi ti, šta, recimo sad, imamo situaciju sljedeću. Ti si u live -u, i šta te ljuti najviše u chat? učet u me ne može ništa naljuti, iskreno šta će da bili, šalim se, iste moje. Nego onaj, ne može mi ništa posebno toliko na ljud. ne znam. Pa neko ti nešto kaže, slušaj, bake, ti smal, malo Evo, malo prije, malo prije sam se na ljutio, rekli su mi da su mi fake donacije, brate, znam to je. Što im nisi, e, tu ja stupam na snagu. Moraš im reći, jebem li vam majku, pičku, ja. Jebem li vam, sve vam jebem. <laughs> I šta onda? Uka je ti nama osama materija, jaka je i... <laughs> ja i, šta sad? bake sad kad poludi psovaček, a neće ja sam fin. Ja sam maloljetan još uvijek, ja ne smijem. Jel ti traži, jel bi ti jeb'o onu Petru? Bate, hm? sad sam, ja sam Petru nabacio, ovaj, prijatelj jednom svojom, razmišljam. Ne, pa što je nista bacio sebi? Čekaj, imam donaciju, hvala cani, brate, jebijem ti. Pa vlogovi, skečevi, svega tu ima. Kje... A ja bolan, o Petri, jel? pa Petru nabacio drugu, brate. A ko je drug? Pa, jedan drug moj iz Njemačke nije poznat, nego Ništa ovaj... Pa čekaj, jel ona to htjela da se nabaci? Pa sad... Pa nije ona lopta, znači... Pa eto vidiš ti šta, kako vi... Vama je e, šti, znači sad ja žensko... Nju kao loptu, ja. Vi... ja nju kao loptu. Vi gledate, ja gledam, vi gledate patvaka. ženske ko objekat. Aj' sad so, svi dođete, dislajkujte. The... Svi, svi dislajkujte stream. I kod Ozbiljno, bez ebancije. Vi gledate šta? Petru ko objekat. Ko bolan gledaj Petru ko pa ko objekat ko imovinu gledate svi ti s nju nabacio nekom sram ti si bilo bake ja sam mislio si ti fini poštar mak jesu bogami je <tipodim> Okay. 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 Äh, wie heißt es auf YouTube? <lacht> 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 ja, ich habe das ist Radon, das nicht meine. Das mal von meiner Mutter. Ach so, also. Ach meine Mutter kocht äh, Sachen auf YouTube, so Käse, Kuchen und so, und sie hat das. Ich bin reich, weil meine Mutter hat Geld. Ah, ah, ah. geil. Es ah. ist, ist sehr bestimmt. Wahrheit, Wahrheit. Was ist das? Hamster. Ekelhaft. Das ist keine Hase, das ist Ratte. Das ist Hamster. Hamster, Hamster. Hamster. Das ist X Hamster diese Website X Hamster. Ja. Ey, wie heißt er? Grizzly. Grizzly. Wieso Grizzly? Ja. Weil das ein Grizzlybär ist. In kleinen Version. Ja. Yeah. Super. Zeig mir ein bisschen mehr. Also von Ratte. Geil, Alter. Super. Ich kann dir auch Kaninchen zeigen, wenn du willst. Ja, zeig, komm. Ja. Guck da. Und oh, ich mag Kaninchen Fleisch essen. Oh, kurva Mach. Kurva Mach, Pierdole. <laughs> Wie heißt du? Merle, du. Merle? <laughs> Angela Merle. <laughs> Wie alt bist du? 18. Super, keine FBI-Open-up. Super für mich. <laughs>

Hast du, hast du deutsche Papiere? Ich, ich kämpfe für Aufenthalts. Glaub mir. Ich jetzt hab... so weiter die ganze Zeit. Was? <laughs> ah na, <laughs> <Statt? lacht> <laughs> <laughs> ah, <ist> so <laughs> Ah, jetzt sind da Ich ein Jetzt bist du bekannt. <laughs> bist du bekannt. <lacht> <lacht> Neun Mitteilungen. Also Heiraten.